općenito za sve ove mlade konje da budu što mirniji i tiši, jer to su konji koji još nisu navikli na micanja nekakva okolo jahališta pa znaju se prestrašiti. Ovo je vjerojatno jedan od najboljih turnira koje organiziramo u zadnjih nekoliko godina koliko klub postoji. Posjećenost je vrlo dobra, atmosfera je krasna. Prvenstvo Hrvatske za mlade konje i finale Croatia Kupa za natjecatelje je bilo na vrlo velikoj razini. Vidjeli smo nekoliko novih mladih konja koje do sada nismo imali prilike vidjeti. Lokalni klubovi, mali klubovi trebali bi imati podršku lokalne zajednice jer konjički sport nije jeftin sport, ali je masovan, u njemu su ravnopravni i muškarci i žene i djeca i osobe sa invaliditetom. Nije to bio moj najbolji nastup. Najbolje je bio prošle godine, to je zapravo pretprošle kada sam jahao s jednom drugom kobilom, onda smo osvojili 65% ravnih. Ove godine je bilo 64 nešto, ali jako blizu, jako blizu.
veliki zalogaj za naš mali klub, pogotovo taj dresovni dio, puno natjecatelja, puno startova, puno podjela nagrada jer smo imali državno prvenstvo za mlade konje, otvoreno prvenstvo grada Varaždina i finale Croatia kupa i to je uvijek, dešavaju se pogreške pa onda to treba izvući najbolje kad se može iz toga svega. Evo s ovim prekrasnim nastupom završili smo i natjecanje u dresovnom jahanju za 2019. godinu u našem klubu, konjskom klubu Garestin. Karlo ima i lentu kao pobjednik finala Croatia kupa koju sponzorira Hrvatski konjički savez. Kobilom Alfom u vlasništvu naše predsjednice kluba, znači Jasminke Bilić, koja mi je nesebično posudila kobilu da mi finale Croatia kupa ne propadne, da mogu osvojiti bodove u njemu i eto, uspješno smo završile M utakmicu, makar je bila kobila jako umorna jer je startala utakmicu prije sa svojom jahačicom, sa Mirjam Bilić, tako da Alfa je dala sve od sebe i završili smo u M utakmici na prvom mjestu, ali sve ukupno na drugom mjestu za trofej grada Varaždina sa lijepim postotkom i u Croatia kupu sam osvojila srebro za seniore za 2019. Vanja Bilića je brže galopirala. I leteće je radila.